U portugalskom gradiću Fatimi, 190 km udaljenom od Lisabona, sredinom 1917. počeli su se događati najčudesniji događaj u 20. stoljeću – Gospina ukazanja. Poruke iz Fatime bile su proročanske, neke od njih dugo vremena tajne, a odnosile su se velikim dijelom na događaje koji su mijenjali povijest u prošlom stoljeću. Troje malih pastira, Lucija, Franjo i Jacinta, vidjelo je Gospu, divnu gospođu svu od svjetla, sjajniju od sunca. Ona ih je zamolila da na mjesto ukazanja dolaze svakog 13. u mjesecu, sve dok se 13. listopada 1917. pred 70.000 ljudi nije zbilo čudo. Ples sunca. Sudionici su tvrdili da se sunce vrtoglavo okretalo, bacalo zrake različitih boja i na kraju jurnulo k zemlji. Sve svjetske novine prenijele su vijest o čudesnim zbivanjima u Fatimi. Tada je Gospa, kako je i obećala na početku ukazanja, objavila svoje ime. Gospa od Svete Krunice. U svim ukazanjima Gospa je zahtijevala pokoru, te da se molitvom izmoli mir u svijetu. Već u drugom susretu rekla je da će Jacintu i Franju brzo uzeti k sebi na nebo, a da će Lucija živjeti dulje od njih. To se i ostvarilo. Franjo i Jacinta umrli su 1919. i 1920. a Lucija je doživjela duboku starost. Još u srpnju 1917. troje malih pastira imalo je viđenje pakla, ali su od Gospe dobili i upozorenje da će, ako se u svijetu ne prestane s vrijeđanjem Boga, doći do još strašnijeg rata. Jedna od njezinih tajni ostala je nepoznata sve do 2000. godine. Tada je Vatikan objavio da se tajna odnosi na događaje koji su se već zbili, prije svega na teške progone kršćana u 20. stoljeću, ali i na atentat na papu Ivana Pavla II., koji se dogodio 13. svibnja 1981. točno na dan početka Fatimskih ukazanja. Sam papa rekao je da svoj život i daljni pontifikat duguje Gospi Fatimskoj. U njezinu krunu je stavljen metak kojim je pogođen u atentatu.